Iz MUP-a i Uprave policije Tuzlanskog kantona podsjećaju da su predložene izmjene i dopune zakona rezultat činjenice da je kantonalna skupština usvojila zakon o izmjenama zakona o unutarnjim poslovima Tuzlanskog kantona. Time su stvoreni preduvjeti za efikasniju primjenu diobnog bilansa između MUP-a i Uprave policije. Donošenju izmjena i dopuna ovog zakona se pristupilo radi osiguranja uslova za implementaciju člana 6, a članom 6 je propisano da je Uprava policije samostalna budžetska jedinica unutar budžetski korisnik unutar ministarstva. Dakle, konačni cilj Uprave policije je obezbeđenje uslova za, pored operativne i financijske samostalnosti Uprave policije, u skladu s tim izvršena je korekcija osnovnih organizacijskih jedinica. Za neometano i efikasno funkcioniranje Uprave policije bilo je potrebno utvrditi nove organizacijske jedinice i to prije svega one koje će biti zadužene za financijske i materijalne poslove, koje sada postoje ali u sastavu MUP-a. Usklađene su i odredbe zakona u dijelu koji se odnosi na zamjenu ministra. Na način da je izvršeno usklađivanje tog člana sa odredbama člana 26 zakona o ministarstvima i drugim organima uprave u Tuzlanskom kantonu, što u konačnici znači da osim sekretara, kako je to propisano trenutno važećim odredbama, ministra u odsutnosti može mijenjati i drugi službenik kojeg on ovlasti. Prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o policijskim službenicima Tuzlanskog kantona u suštini je usaglašeni tekst sa propisima drugih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Tiču se prije svega naših zakonskih obaveza zaštite ličnih podataka prilikom primjene policijskih ovlaštenja, zatim osigurali smo uslove u pogledu penzijsko-invalidskog osiguranja, odnosno uskladili smo važeći propisa odredbama ovog posljednjeg zakona o PIO MIO koji omogućava penzionisanje policijskih službenika pod uslovima kako je to sada propisano novim zakonom. Zatim izvršili smo zakonsku obavezu propisanu zakonom o zaštiti tajnih podataka koja u jednom svom dijelu obavezuje sve ostale nivoe vlasti da svoje odredbe zakona koje primjenjuju i provedbeni propisa usklade sa tim odredbama. Izmjenama i dopunama precizirane su i osnove za prestanak radnog odnosa i to na način da su u cijelosti usklađeni sa važećim odredbama zakona o radu, pojašnjava Fejzić. Do sada su osnovi za prestanak radnog odnosa bili pravomoćna zatvorska kazna od 3 mjeseca i više i dan stupanja na izdržavanje te kazne. S obzirom na zakonsku praksu koja predviđa mogućnost takozvanog otkupa zatvorske kazne do 1 godine, iz sadašnje odredbe kantonalnog zakona je izbrisan dio teksta koji se odnosi na dan početka izdržavanja kazne. Tako će u buduće za gubitak posla u policiji biti dovoljna pravomoćna sudska presuda sa izrečenom sankcijom od 3 mjeseca zatvora i duže.